Naša časna knjiga Plemeniti Kur'an opisuje našu djecu kao nakit ovoga života. Opisuje ih kao one koje stavljamo pod okrilje svoje milosti, koje štitimo od zla. Opisuje ih kao i one čiji je osmijeh naša radost, a čije su suze naša tuga. Tako su djeca u stvari ono najvrijednije što je Allah dželešanuhu povjerio majici i ocu. Upozorenje našeg poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem koji je kazao: odgovorni ste za one koji se nalaze pod vašom zaštitom, podsjeća sve nas vjernike na važnu odgovornost koju imamo prema svojoj djeci, a vjernici na život i dobra kojima su darovani gledaju kao na nešto što im je dato u amanet, u nešto što im je povjereno. Formiranje ili kreiranje karaktera najvećim dijelom jeste u rukama roditelja, pogotovo dok djeca ne krenu u školu. Upravo iz tog razloga je veoma važno da roditelji svoju djecu dobro pouče i lijepim primjerom pokažu kako treba da se ponašaju. Kao knjiga koja opominje, časni Kur'an nam opisuje, neki kažu poslanika ili dobrog Allahovog roba Lukmana alejhiselam, kroz njegove preporuke njegovom sinu kao nekoga kome je mudrost darovana. Očinskom ljubavlju Lukman podučava svoje dijete prvoj lekciji vjerovanja, a to je jednoća stvoritelja, tauhid, što znači da nikoga Allahu ne smatra ravnim. Jer velika je nepravda Allahu pripisati druga koji je sve iz ničega stvorio i koji je čitav svijet ukrasio raznim dobrima. Lukman kao drugu lekciju podsjeća da treba biti zahvalan svojim roditeljima koji su ga donijeli na ovaj svijet i štitili ga kada je još uvijek ovisio o njima. Također ga podsjeća na to da se prema njima ponaša blagonaklono i dobronamjerno. Sa svojim savjetima nastavlja na sljedeći način: o sinko moj, dobro ili zlo, teško koliko zrno gorušice, bilo u stijeni ili na nebesima ili u zemlji, Allah će na vidjelo iznijeti, jer Allah zna najskrivenije stvari, On je sveznajući. O sinko moj, obavljaj molitvu i traži da se čine dobra djela, a odvraćaj od hrđavih i strpljivo podnesi ono što te zadesi. Dužnost je tako postupiti. I iz oholosti ne okreći od ljudi lice svoje i ne idi zemljom nadmeno, jer Allah ne voli ni gordog ni hvalisavog. Ovi savjeti mudrog Lukmana navedeni u časnom Kur'anu veoma su važni kao putokaz za nas muslimane. Potrudimo se odgojiti svoju djecu kroz navedene principe. Ne zaboravimo da je lijep karakter najbolje i najvrijednije nasljedstvo koje možemo ostaviti našoj djeci na ovome svijetu.